Jučer navečer dugo sam sjedila nad prezentacijom za predavanje kojeg imam sljedeće srijede i nisam nikako bila zadovoljna. Otišla sam spavati, a onda u 2:30 ujutro, ajme meni. Hvala na gledanju ovog vloga. I danas su na redu 2 priče iz Kine. Priča prva. Dakle, u 2:30 ujutro probudi me bujica, probudi me poplava ideja u mojoj glavi. Nije to kao što mi zna biti da se probudim jer se nečeg sjetim pa onda to moram zapisati. Ne, to je bilo, to je samo curile, ideje su samo izlazile van. Naravno, odmah sam ustala, nisam ni naočale stavila, uzela veliki komad papira, olovku i samo piši sve što izlazi iz glave. Odem spavati i još sam se 2 puta budila da nadopisujem ideje koje sam već zapisala. Sada, ajdemo se vratiti na prošli tjedan. Prošli tjedan dala sam studentima zadaću, stvarno neka jednostavno trebaju nacrtati mentalnu mapu koja se zove To sam ja. Dakle, ne može biti jednostavnije. Preko dana gledam jel neko nešto uploada u sustav da pregledam zadaću, niko ništa. Budim se ujutro, a 50 zadaća u sistemu od 120 studenata. Zašto? Jer studenti uploadaju između 2, 3, 4, pa čak i 4:30 ujutro. Po noći ne spavaju. Po danu kunjaju, dremaju, igraju igrice, jedu i tako dalje, a onda što moraju raditi po noći? Moraju raditi zadaću. Kakva može biti kvaliteta te zadaće kad se radi u 3 ujutro, ne moram uopće govoriti. Ali jedno je sigurno, nikada ne mogu doživjeti to što sam doživjela ja, odnosno da im njihov mozak riješi probleme usred noći. Naime, naš mozak nam može riješiti problem samo kad uđe u 4., odnosno u 5. REM fazu spavanja, a to znači da si morala otići spavat kao ja u 9 navečer ili 10 ili najkasnije u 11 svakako prije ponoći i onda omogućila mozgu da dođe u dovoljan broj REM faza da bi radio za tebe. Ne samo moji studenti to ne mogu doživjeti, nego 82% Kineza ima probleme sa spavanjem i također imaju probleme sa novim idejama. Imaju probleme sa produktivnošću, imaju probleme sa radnim rezultatima, imaju probleme sa održavanjem njihovih mozgova budnima, aktivnima, kreativnima i svaki dan sve boljima. Ovo mogu sad slobodno reći bolesti, kumovale su digitalne tehnologije koje su dovele do toga da distrakcija mobitela, kompjutera i svega toga jednostavno uništava naš san. Održala sam prošlu godinu i radionicu studentima o tome zbog čega je naš san najdragocjenije što imamo da bismo mogli biti uspješni i zbog čega ne smijemo izgubiti niti jednu jedinu noć, jer čak i jedna jedina noć ostavlja tragove na našem mozgu, ali dakako to nije dovoljno. Potrebna je mnogo šira akcija, potrebna je svijest o tome koliko nam je san potreban, koliko ne smijemo gubiti noći na gluposti, na bezvezne stvari. Naravno ako imaš svadbu da ne ideš spavati u 9 navečer, ali organizirati svoj život na način da možeš imati 4, 5 pa možda čak i 6 REM faza, to je nešto što bismo svi morali prihvatiti i implementirati u svoj život. Sad, ako si jedna od onih koja stalno govori, ma nema veze, ja najbolje funkcioniram po noći, ma dobro, pa kakve to veze ima, odspavam si preko dana, imam lošu vijest za tebe. Nikada san preko dana ne može donijeti rezultate kao onaj preko noći. Jednostavno ne može. Htjeli mi to ili ne, dio smo prirode, a u prirodi je da se po noći spava, a da se po danu doprinosi sebi i zajednici. Priča druga. I jutros još sva uzbuđena od toga kako mi se otvorio projekt, ispišem ga cijeloga, napravim mentalnu mapu, isprintam si mapu, napravim si prezentaciju i idem vidjeti što se događa u Kini. Krenem čitati novine.
Ovih dana u Kini je bio jedan od dva velika godišnja kongresa kada se donose smjernice za dalje, kada se rade analize o tome kakvo je stanje nacije i što se može napraviti da budemo bolji. I jedan od naglasaka u izvještaju je da su zapravo svi u šoku jer je više od 50% Kineza debelo, odnosno ima prekomjernu težinu do onih čak ekstremnih slučajeva. Dakle, ima više sada Kineza s prekomjernom težinom nego Amerikanaca i Indijaca zajedno. Do 2030. da ne govorimo do 2050. godine, taj će broj još više skočiti, a uzrokovat će velike probleme. Znam da sam već govorila o toj temi, ali moram ponoviti. Kad smo 2016. godine došli u Kinu, znam da smo Ivica i ja rekli, Bože, ovdje uopće nema ljudi s prekomjernom težinom. Nema ih, jednostavno, vidi kolika je razlika, svi su mršavi. To je bila 2016. godina, a samo 10 godina prije, dakle 2006. godine, Kina je još uvijek bila na listi gladnih zemalja. Dakle, za manje od 20 godina Kina se pretvorila u zemlju ljudi prekomjerne težine. Samo 20 godine, a uvijek u povijesti čovječanstva oni su imali problema sa gladi. Oni su bili gladni od kad je svijeta i vijeka. I kad pogledaš što se to dramatično dogodilo u posljednjih 20 godina, digitalne tehnologije. 2007. godine došao nam je iPhone, dakle smartphone, i od onda je krenulo. Do 2016. godine još nije bilo zahvatilo, a u ovih zadnjih 9 godina, sada evo ga, ulazimo u 10. godinu, katastrofa. Napredovali smo, razvijamo se. Od 80. ekonomije svijeta iz 2009. godine, eto nas na drugoj ekonomiji svijeta. A koja je cijena? Koja je cijena? A najgore u cijeloj priči je problem s djecom. Djeca koja gotovo sva imaju prekomjernu težinu i ne kreću se. Nisu problemi samo na osobnoj razini, da smo sve nepokretni, da smo sve bolesniji, nego su upravo problemi zbog bolesti na razini cijele države, zapravo na utjecaj na ekonomiju, nezamislivi. Zaista, teško je zamisliti kakav će utjecaj imati na zdravstveni sustav tolika količina ljudi koji će imati previsok tlak, koji će imati šećer, koji će imati problema sa srcem, kojima će imati problema s mozgom, koji će imati problema sa koljenima, sa kukovima, sa svim onim što nam se događa kada imamo prekomjernu težinu. Kao i za nespavanje, tako i za prekomjernu težinu, uvijek svi imamo bezbroj isprika. Nemam vremena, ne stignem, nije mi to bitno, pa kak, i od nečeg i onako moram umrijeti. To su najčešće isprike koje čujem, ali nijedna ne drži vodu. Ne možeš si organizirati vrijeme da ideš na vrijeme spavati. Ne možeš si organizirati vrijeme da vježbaš. Ne možeš si organizirati vrijeme da si pripremiš zdrave obroke. To se da riješiti. Za to ti je potreban vremenski menadžment. Sve se da organizirati. Prestani robovati vlastitim isprikama i kreni u akciju. Da, bit će sad oni koji će reći, to su Kinezi. Kinezi ne mogu spavati. Kinezi imaju prekomjernu težinu. Pa nije tako. U Hrvatskoj je broj, odnosno postotak ljudi s prekomjernom težinom još veći nego u Kini, a da je spavanje puno bolje, dam se kladit da nije. Predala sam danas svoj projekt i ne mogu dočekati rezultat, jer to bi bilo apsolutno fantastično da mi ne prođe. A ako ne prođe, moram naći nekoga gdje će mi proći. A u očekivanju rezultata mogu ti samo reći jednu rečenicu koju sasvim sigurno nisi čula, a to je da ti je vrijeme za promjenu. I hvala na gledanju ovog vloga. Lajkajte, komentirajte, molim vas komentirajte, podijelite, pretplatite se na moj kanal i vidimo se ponovno sljedeći put. Doviđenja iz Eurasia University, Xi'an, Kina.